U studiju pozdravljam saborskog zastupnika SDP-a, gospodina Arsena Bauka. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, gospodine Bauk, ulazak Hrvatske u Schengen, činilo se da je politička odluka, kao što je kolegica rekla, donesena i da tu nema nikakvih problema. Odjednom stižu poruke iz Austrije da oni nisu baš za proširenje. Mislite li da je to neka poruka za njihove birače s obzirom na tamošnju političku situaciju, pa evo se sad koristi ta prilika ili što? Hrvatska je bila spremna tehnički ući u Schengen još negdje 2015. 2016. godine. Prema tome, sve ostalo je pitanje političke odluke i političkih odluka država. Što se tiče poruka austrijskih dužnosnika za unutarnje potrebe, nisam siguran da se radi o poruci za unutarnje potrebe, jer čini mi se preko milion građana Austrije u prošloj godini ili u ovoj godini bilo u Hrvatskoj. Ili je barem zabilježen toliki broj ulazaka građana Austrije. Prema tome i ulazak Hrvatske u Schengen bi tim građanima njihovim olakšao, dakle, dolazak u Hrvatsku, gdje ili zbog dakle, odmora ili zbog posla veliki broj državljana Austrije dolazi. Postoje određene špekulacije da se tu radi o odnosima unutar Europske unije, gdje je Hrvatska iskorištena samo kao objekt, da tako kažem, prilika da Austrija digne glas zbog nekih drugih država i njihove politike koja se tiče prolazaka migranata, ali kako u srijedu, dakle to je sutra, nam dolazi austrijski kancelar u Hrvatsku, onda ćemo vjerojatno dobiti neka detaljnija objašnjenja ili javnost ili barem najviše državni dužnosnici koji se budu s njima susreli na bilateralnim sastancima, pa ćemo onda, pretpostavljam, nakon toga biti nešto pametniji, da sada ne dajemo teške izjave. Ja se samo nadam da nećemo morati prodati sad rafineriju u Rijeci i Austriji zbog toga što smo zbog Schengena, kao što smo morali određene ustupke raditi Mađarima zbog OECD-a, barem što smo otprilike čuti na antikorupcijskom vijeću. Dobro. Aludirate na ono da između redaka je poslana poruka da se zatvori Sisačka rafinerija, da. Upravo zbog, pa ne samo OECD-a, i radi Schengena. Da. Da. Dobro, eto, Mađari se ne bune sad. Dobro. Što vidiš što se tiče Austrije. Samo vezano za Schengen, koliko ja shvaćam, nije poanta u hrvatskim i austrijskim državljanima i njihovom slobodnom kretanju, nego upravo pitanje migrantske politike. To sam i rekao, ali vaše pitanje je bilo je li to za unutarnju, austrijsku uporabu, pa sam zbog toga spomenuo. Pa da, ali u smislu migranata, na to sam mislila. Pa sumnjam da bi baš... Koji bi dolazili, jeli... Obzirom na udio stanovnika Austrije koji prelaze granicu Hrvatske, mislim da bi onda za unutarnju politiku, za unutarnju uporabu ipak više bio in favorem da uđemo u Schengen nego da ne uđemo. Nije to, dakle, oni su rekli negdje 70 i nešto tisuća migranata da je došlo, a da nije registrirano u državama EU. Dobro. To je dakle nešto što će se... će oni postaviti kao pitanje, ali sumnjam da je tu problem baš propusnosti granice Slovenije i Hrvatske koja bi se do Austrije onda ovoga uklonila, recimo to tako. Da. Nisam siguran da je to temeljni problem, propusnost slovensko-hrvatske granice. To bi jedina granična kontrola prema Austriji koja bi bila ukinuta. Je li vam u ovom trenutku jasna migrantska politika koju Hrvatska ne, ima? Ne, meni nije jasna migrantska politika koju Europska unija ima. Naime, s jedne strane se, dakle, države bune da prevelik broj migranata dolazi u njihove države bez kontrola, a s druge strane se kritizira, između ostalih, hrvatska policija zbog navodnih grubosti na granicama. Dakle, to su dvije kontradiktorna zahtjeva. I to je doista ono, to je doista zanimljivo pitanje kako se postaviti u tom slučaju. Ako se propuste svi koji budu htjeli prijeći granicu, bit će još više. Dobro, to ne znači da se treba tući ljude na granici. Slažem se, ali koji je na kraju željeni cilj? Da niko ne prođe i da se nikoga ne tuče. Oprostite, željeni cilj da se poštuju ljudska prava i te konvencije koje su potpisane, da postoji neka politika. Onda dolazimo do... Dobro, riječ tuči sam upotrijebio malo izvan konteksta, ali dobro, u svakom slučaju pitanje sprječavanja prelaska... snimke koje su stizale granice. Pitanje sprječavanja prelaska granice, dakle, ne znam kako se... osim fizički može spriječiti nekoga
da prijeđe granicu koju ne smije prijeći. Dakle, ako prijeđe granicu, on je već u vašoj sad državi. Sad ulazimo ono pitanje da. Prava na azil. Je li to pravo ostaće zauvijek ovoga? Vjerojatno još neko vrijeme raspravljeno. Dakle, prelazak granice bez dokumenata ne spada po meni u nelegalni prijelaz granice ne spada u pitanje ljudskih prava, pravo na azil. Da i ne. Eto. Idemo dalje. Razgovarat ćemo svakako i s drugim gostima o ovoj temi jer ona se veže za Schengen i za ulazak Hrvatske u Schengen i u biti jedna velika i prava tema je kakva je u ovom trenutku politika, o što sam je pitala, i Hrvatske i Europske unije spram ilegalnih migracija, evo da budem preciznije. Recimo, evo samo da izdvojim, nedavno sam imala intervju baš s talijanskim veleposlanikom tu u Zagrebu koji je rekao da Italiji treba pomoć Europske unije i da oni već godinama apeliraju na to, u redu, mi radite naše pozicije, smo prvi na udaru i mislim da oko 90.000 ljudi im je došlo od početka godine samo na ovim čamčićima i brodovima. Da, mislim da je pitanje ovo što sam na početku rekao, zašto se Austrija ovako postavlja, između ostalih i to pitanje. Dakle, pitanje politika Italije, Francuske, dakle više morske, manje ove kopnene, ali dobro. Da. Jučer je, evo čuli smo i na početku emisije, premijer komentirao činjenicu da je podignuta optužnica protiv muškarca koji je zbog korona mjera planirao likvidaciju hrvatskih političara, liječnika i novinara i kaže da to nije riječ o usamljenom, da se ne radi o usamljenom vuku, da ima više takvih ljudi. A onda će biti više optužnica. Hajdašu Dončiću da zatraži izvješće SOA. Pa dobro, vjerojatno će i zatražiti. Nije to problem zatražiti izvješće. Dakle, međutim, vidio sam. Terorizam. Koliko vi percipirate da je to problem u Hrvatskoj i kolikih razmjera? Pa ne treba ga ne treba ga u potpunosti ukloniti i ne treba ga precjenjivati. Svakako da onima koji su na vlasti vole malo pokazivati brigu za svoju ugroženost, jer time se, kako se to voli popularno reći, skreće pažnja sa nekih drugih tema kojim ne odgovaraju. Dakle, ako su policija i druga tijela progona detektirali, locirali, identificirali i na kraju uhitili i podigli optužnicu protiv jednog muškarca, dakle protiv muškarca, ne protiv muškaraca, da bi se moglo govoriti o množini, on će biti procesuiran i osuđen u skladu sa dokazima koji budu tamo izvedeni. I za pretpostaviti je, barem toliko koliko možemo imati povjerenja u institucije koje se time bave, da će detektirati i druge, ali dosta toga se može na društvenim mrežama u stvari vidjeti bez neke velike detekcije, bez neke velikih istražnih postupaka istražnih operacija. Prema tome, vidjet ćemo koliko će još biti takvih optužnica za koje očito premijer sad najavljuje. Meni je zazvonila dio izjave u kojoj premijer govori da je te ljude netko brifira. Brifira. Tako je. Pretpostavljam da bi se istražnim radnjama utvrdilo da su češće komunicirali s nekim na tu temu, pa bi ti bili obuhvaćeni optužnicom. Možda je briefing više se smatra indoktrinacija iz otvorenih izvora, kako se to voli reći. Dakle, ima svakakve gluposti po internetu, da tako kažem. Jeste se vi osjećali ugroženo kad ste bili ministar? Ne, nisam. Niste prijetnje nikakve, ni preko društvenih mreža, ni ništa? Bilo je par ružnih poruka u inboxu, najčešće je bilo vezano uz ćirilicu ili u Zakon o životnom partnerstvu. Ali baš prijetnja, otvorena prijetnja nije bilo. Mislim da je bio jedan slučaj, ali opet javni na društvenim mrežama, pa je odvjetništvo po službenoj dužnosti pokrenulo taj zahtjev i obavijestilo me o rezultatima ovoga, da su podigli optužnicu protiv jedne osobe koja je, čini mi se, meni i bivšem ministru Ranku Ostojiću na Facebooku zaprijetila javno, ne direktno, ali to je jedan slučaj, drugo se ne sjećam. Mislite li da se društvo od tad do sad radikaliziralo? Ne bih rekao da se radikaliziralo, jer meni je onaj slučaj plinski boca na ulici bio dovoljno radikalan da ne mora se dodatno radikalizirati. Ja sam inače na početku, kada je premijer zbog onoga na Markovom trgu govorio o govoru mržnje,
i određenim jatima iz kojih se izležu ti ptiči koji onda tako cvrkuću, rekao da je za mene prvo jato tako bila domoljubna koalicija iz 2013. 14. i 15. godine i da su svi oni na koje on misli iz tog jata izašli. To je to. I sad, idemo na neka druga jata. Jučer smo pratili novi verbalni okršaj između predsjednika Republike i ministra obrane. Dogodilo se nešto što, mislim, ne znam kako bih to nazvala, znači u razmaku od 2 sata su bila 2 isprečaja. Tako bi nazvali. Dobro, ali tužno je to. Mislim, tužno je to. Ljudi idu na misiju, idu na Kosovo, tamo su bile njihove obitelji na 6 mjeseci. Ljudima koji ih ispraćaju plakali su, dug je to za njih period, naravno. Imate predsjednika Republike koji ih ispraća i u redu. Prije toga 2 sata dolazi ministar obrane. Dakle, kako i ta situacija. Kako je to nazvao, generalna proba? Ja ću samo o tome reći da sigurno ministar obrane bez podrške premijera ne bi se upuštao u takve akrobacije i odnose s predsjednikom Republike, koji je ujedno i vrhovni zapovjednik. Prema tome, za normalan rad ministarstva obrane i ministra obrane dobro je i vrlo je dobro da odnosi sa vrhovnim zapovjednikom, a onda putem toga i sa glavnim stožerom i svim onima, dakle, s kojima surađuje, da budu korektni. Očito je ona inicijalni potisak bio umirovljenje zapovjednika počasno zaštitne bojne i to je ono, kako i predsjednik Republike govori, prvi nužan uvjet da se odnosi koliko toliko normaliziraju. Naravno, pitanje je koliko je to sad moguće nakon ovolikog protoka vremena. I u tom smislu mislim da bez intervencije predsjednika vlade to neće moći biti baš kako se kaže, normalizirano. A naravno, to ima i dobar učinak na vašu televiziju, jer sam čuo da baš takvi nastupi vam podižu gledanost, pa tako je, gledajte to s vedrije strane. Ali uopće ne gledam to s vedrije strane i što se tiče same gledanosti, to su neke stvari koje se događaju i s obzirom da pokušavam prenositi većinu toga što se događa, događa se i to. Ali ne gledam to s vedrije strane, jer ako gledamo to kroz čisto funkcioniranje države, mi sad kad maknemo njihove razmirice sa strane, imamo neke stvari koje nam stoje i to u vremenima koja su dosta zahtjevna. Dakle, šalju se otpravnici poslova umjesto veleposlanika. Tko ih šalje? Šalje ih vlada, odnosno premijer, odnosno ministarstvo vanjskih poslova, upravo zato da zaobiđu predsjednika. Jer za veleposlanika trebaju dobiti suglasnost predsjednika, a za otpravnike poslova ne trebaju. I to je jedna onako zaobilaženje Ustava i ovlasti koje su u Ustavu podijeljene između vlade i predsjednika Republike. Dakle, to je otprilike to. Dakle, dobro je došlo premijeru da na jedan provizoran način sa tim polurješenjima zaobiđe predsjednika Republike i to je to. Prema tome, dobra, tako će biti sve dokle god premijeru to odgovara. Da, ali pričamo sad o odgovornosti određenih pozicija koje su nekako bitnije od samog onoga tko sjedi na toj poziciji. Želim reći, živimo u vremenima koja svakako nisu jednostavna. Tu je rat u Ukrajini, energetska kriza, nesigurnosti iz tjedan u tjedan. Mi umjesto veleposlanika imamo otpravnike poslova. Imamo čovjeka, ravnatelja VSOE, koji je zatražio razrješenje, dolazi na posao svaki dan, jer eto, nema dogovora oko čovjeka koji bi ga trebao zamijeniti. Pa koliko ja pratim javne nastupe predsjednika Republike, on neprestano poziva, dakle, da se sve to riješi. Nema što drugo. On nema drugih mogućnosti nego pozivati i čekati odziv sa druge strane. A očito je da ovakva situacija gdje polurješenja koja može samostalno nametnuti bez dogovora s predsjednikom odgovaraju premijeru, a sigurno da niko, vjerujem da ne postoji baš ono generalna briga građana zato što nas nemam pojma, Bangladešu zastupa otpravnik poslova, ne ambasador. Ali banalizirate to malo sad. A dobro, pa ponekad je dobro stvari dovesti do apsurda, kao što je recimo... Mislim, i ne moraju brinuti brigu o tome, ali recimo vi koji ste u politici, koliko godina već? Dosta, da. Evo, ja ne znam pa točno. Te stvari su... Razumijete koliko je važna i politička poruka, posebno u važnim veleposlanstvima, važnijim u ovom trenutku, staviti čovjeka koji je veleposlanik ili ženu? Ja razumijem, ali barem za ovaj mandat nisam dobio
ili moja stranka nije dobila povjerenje građana da o tome brine više od vlade koja o tome više treba brinuti. Prema tome, to je sve pitanje za vladu. Ako vlada u tome ne vidi problem, a ne da ne vidi problem, to je poželjno rješenje jer ne mora dijeliti vlast. Po tom pitanju nema tvrde kohabitacije, to je ona jedna meka ovoga kohabitacija, onda je to lakše to što tako biti. Prema tome, mislim da ta situacija više odgovara vladi i da ona u stvari po njeroj želji je takva ovog puta. Pa jasno, ali s obzirom da ste u oporbi, valjda imate neko mišljenje o tom, ali tako? Da, imam mišljenje. Treba se vlada i predsjednik konačno sjest dogovoriti, riješiti te probleme. Dobre, a sad sumnjam pitanje. Da jedan brigadir za kojega niko nije čuo mora biti takav razlog da toliko stvari stoji. Ali u ostalom, čini mi se, barem prema istraživanju, da ovo win-win situacija za predsjednika i premijere su i dalje dva najpopularnija političara prema tome. Očito dok je to... Dobro, misliš da vam je prioritet u životu, je li da vam funkcionira ta zemlja na kojoj ste... Pa očito je da vlada misli, da funkcionira kada nastavlja s tim. Očito. Dobro, ali oni za druge stvari misle da funkcioniraju. Oni u stvari misle da su oni najbolji na svijetu i vjerovatno iz te ružičaste perspektive je bilo bi bolje da se to promijeni. Onda je lakše promijeniti vladu nego funkcioniranje. Jel? Doćemo i do toga. Idemo sad, jedno pitanje gdje je važan vaša ruka je važna, a to je ti ukrajinski vojnici koji možda se budu obučavali tu u Hrvatskoj, ukoliko ne bude dogovora... Ukoliko ne bude dogovora, neće se obučavati. A dvotrećinska većina u Saboru? Dakle, ne znam odakle ta ideja o dvotrećinskoj većini, kada u članku 7 stavku 9 Ustava Republike Hrvatske jasno piše da obuci i vježbi odlučuju vlada i predsjednik. A što ako nema dogovora? Onda neće biti. Nema Sabora u tom slučaju. Dakle, to bi bila jedna vrsta ono specifičnog državnog udara da prvi put ovoga, obično državni udar ide tako da vojska sruši vladu. Ovo bi bio državni udar da vlada sruši vojsku. Dakle, u članku 7 stavku 9 Ustava Republike Hrvatske piše da odluku o vježbama i obukama, baš tako piše, provjerite pa pitajte sljedećeg gosta o tome, donosi vlada Republike Hrvatske u suglasnost predsjednika. Tu nema Sabora. Sabor odlučuje o prelasku granice u država saveznice i temelje međunarodnog ugovora za mirovne misije i slično. Ovdje u članku 7 stavku 9 Ustava, evo još ga jednom neka ga oni koji gledaju pročitaju, uopće nema Sabora. Prema tome ne znam o čemu bi odlučivali. To znači da ako predsjednik ili predsjednica nešto ne žele, nikome ili ništa. Ako vlada ili ne ako žele. Vlada ne žele. Pa tako piše. Možemo, sad su promjene Ustava, neka i to promijene onda. Pa mislim, pretpostavljam da treba predvidjeti nešto za slučaj da nema dogovora, zar ne? Provjeriti. Pa predviđeno, ako nema dogovora, nema aranžmana. Ne znam kako, mnogi su predviđeni, dakle, slučajevi. Ako nema većine u Saboru, ide se na nove izbore. Ako nema dvotrećinske većine, ne mijenja se Ustav. Ako nema natpolovične većine, ne mijenjaju se organski zakoni. Ako nema dogovora vlade i predsjednika, neće se dogoditi ono što Ustav predviđa da treba biti dogovor. Znači, u ovom slučaju nema obuke? U ovom slučaju ima dogovora. Bez dogovora nema obuke. Tako Ustav piše. Tako da ovo moraliziranje i pozivanje opozicije da sad arbitrira nije u skladu s Ustavom. Vrlo sam detaljno proučio ovoga, taj članak pripremajući se za emisiju. Dobro. Pa evo, neka ga i drugi pročitaju. Dobro. Idemo sad dalje vezano za, ostaćemo na Ustavu, izborni zakon. Neću vas opet vraćati ono zašto niste kad se mogli mijenjali, najavljivali ste u planu 21, rekli ste već da nije bilo političke volje, tako da i to pitanje... Da, ali je to malo, dakle... Recite. Izborni zakon se promijenio 2015. godine. Ne znam je li to građani ovoga i gledatelji vaši znaju. Dakle, promijenio se, uvedeno je preferencijsko glasanje, uvedene su još neke stvari za rodnu ravnopravnost koje je Ustavni sud ukinuo. Prema tome, bilo je promjene i bilo je političke volje za promjenu izbornog zakona 2015. godine, ali u tu političku volju nije bila uključena promjena izbornih jedinica, zato što se pokazalo da do 2015. to minimalno ili nikako utjecalo na izborni rezultat i nismo se htjeli dovesti u situaciju da nas se optuži za ono što se zove gerrymandering. I drugo, Ustavni sud je detektirao neke
Dobri, neke ako stvari. Dobro, 2010. je poslala na poruku. Ma i 2000. je to postojalo. Dakle, to se ono, sad se mi pravimo koda, dakle, pogledajte izvješće izbornog povjerenstva 2000. i dalje je bila 17% razlike između 4. i 10. izborne jedinice. Dakle, u startu kad je donesen izborni zakon, bila je takva razlika i ona se nije bila puno povećala do ovog popisa 2021. u broju stanovnika. Što se tiče broja birača, to tek treba vidjeti koliko se povećalo. Prema tome, ako Ustavni sud smatra da je zakon o izborima zastupnika u dijelu koji se govori o broju zastupnika koji se bira, iako je ili je zakon o izbornim jedinicama neustavan, neka ga ukine. Pa će vlada imati obavezu da to napravi, a ako vlada nema obavezu, prilično sam uvjeren da neće ni napraviti. Dakle, od tada su se tri izborna ciklusa dogodila, 2015. 2016. 2020. I u nijednom izbornom ciklusu ovakva podjela na izborne jedinice za najveće stranke nije imala utjecaj veći od jednog mandata na to kako bi se njihovi glasovi podijelili i zastupnici, da je Hrvatska bila jedna izborna jedinica. Prema tome ovoga, to je to. Ako se smatra da treba ukinut odredbe zakona, neka to Ustavni sud napravi. Onda dolazimo do jednog drugog pitanja. A to je pitanje zbog čega to nije napravljeno, jer su odlučivali i 2015. godine. Imate odluku Ustavnog suda koji je odbio zahtjev Vladislava Ilčića da se taj zakon ukine. Jer se onda sad gleda što se promijenilo 2015. od 2022. Ako bi oni donijeli drugačiju odluku, onda to povećava našu bojazan da bi neki drugi sastav Ustavnog suda za iste činjenične stvari o pobačaju mogao donijeti drugačiju odluku, i zato mi inzistiramo da to pitanje bude također adresirano u ovim promjenama Ustava. Prema tome, vidite da je dosta se stvari veže na tu priču, pa čekamo Ustavni sud da bude na potezu. Dobro, koji je stav SDP-a u ovom trenutku? Stav SDP-a izražen kroz naš prijedlog izbornog zakona, gdje smo predložili nakon popisa stanovništva 2021. i objavljenih rezultata da se Hrvatska, predložili smo novi izborni zakon koji bi ukratko bio, dakle, ostaje proporcionalni sustav, ostaju izborne jedinice, one bi bile malo veće, glas bi bio uravnotežen i podudaralo bi se s granicama županija. Dakle, kako ja to volim opisati, od pet stupova na kojima se po našem mišljenju treba izborni zakon, na kojima treba počivati, sad su zadovoljena tri, a to su proporcionalni sustav da svaka stranka dobije otprilike zastupnika koliko dobije glasova, izborna jedinica da se bude regionalno uravnotežen sastav sabora, utjecaj građana na sastav sabora, što je kroz preferencijske glasove u jednom dijelu omogućeno. Ono što treba popraviti je jednakost glasa u svim dijelovima Hrvatske i da se granice izbornih jedinica podudaraju sa teritorijalnim ustrojem, dakle s granicama županija, da u njemu bude jedna ili više županija. To je to. A u budućnosti neka promjena teritorijalnog ustroja? A to nije stvar izbornog zakona. Pa pitam vas, kao Mi smo 2020. To bilo ne, 2021. godine u 9. mjesecu u Tuheljskim Toplicama održali jedan skup na tu temu stranački, gdje smo predložili, dakle, da se krene u novi teritorijalni ustroj, ali o tom potom, kad bude. Dobro, gospodine Bauk, hvala vam na vašem vremenu i na gostovanju. Hvala vama.